Snjeguljica je ovdje. Danas ćemo čitati jednu posebnu priču. Jeste li spremni? Priča o igračkama, vatromet. Već pada mrak, a Andy se cijeli dan nije igrao sa mnom. Uzdahne Buzz razočarano. Svemirski ranger bio je vrlo tužan zbog dječakove odsutnosti. Ne brini se, reče šunkica i objasni kako Andyjevi izleti s roditeljima i česte šetnje nisu nimalo neobična pojava u njihovoj obitelji. Uostalom, ljeti se u našem gradu organiziraju slavlja i karnevali, koji su prava atrakcija, naročito kada se tomu doda i vatromet. Podsjeti prasica svemirskoga rangera, koji još uvijek nije dovoljno upoznao život izvan kutije. Šteta što i nas nije poveo, primijeti Buzz, i ja bih volio uživati u vatrometu. Čuo sam da podsjeća na rakete svemirskih rangera. Možda bismo ga mogli vidjeti s krova, predloži kauboj Woody, sjetivši se prošlogodišnje svečanosti koju su pratili sa vrha kuće. U tren oka sve igračke bile su na krovu, zahvaljujući Woodyjevu lasu. Žureći se da zauzmu što bolja mjesta, iskale su se naprijed kako im ništa ne bi promaklo. Oho, iznenadi se Buzz, ugledavši Andyjeve stvari koje su bile razbacene po crijepovima. Bilo je tu svega i svačega. Ragbijaška lopta, frizbi, hula hoop, stara majica i crveni balon. Nije to ništa, nasmije se Woody. Često se događa da Andyjeve igračke slučajno završe na krovu, gdje i ostanu, s obzirom na to da mu je strogo zabranjeno penjati se po njih, objasni drveni kauboj. Evo, na primjer, taj je crveni balon do jučer bio na rođendanu svojega prijatelja, doda Woody. Iznenada, njegovu priču prekine neočekivani prasak. Igračke pogledaše uvis. Nebeski svod obasja blistava svjetlost raskošnih boja. Zašto Andy i njegovi roditelji ne naprave vatromet u dvorištu? Upita Buzz. Tako ne bi morali odlaziti od kuće i svi bismo mogli uživati. To bi bilo vrlo opasno, objasni zeleni vojnik. Vatrometi su praćeni jakim praskom koji bi mogao izazvati i eksploziju, doda vojni stručnjak upozorivši na pogubne posljedice nepromišljenoga rukovanja. Iznenada, nešto prasne i igračke prestrašeno poskočiše. Bio je to Rex. Zbunjeno je stajao s probušenim balonom koji mu je visio s repa. Oprostite, slučajno sam sjeo na balon. Nadam se da vas nisam uplašio, reče dinosaur ispričajući se. Igračke prasnuše u smijeh. Napokon je i Rexu pošlo za rukom da ih prepadne. Te su se večeri svi složili da je vatromet najsjajnija stvar koju su u životu vidjeli, premda je mnogo sigurnije kada je dovoljno daleko. Nadam se da vam se priča svidjela. Ako je, pretplatite se na kanal kako biste mogli vidjeti sljedeću epizodu i sljedeću priču. Sigurna sam da će vam se svidjeti. Volim vas, Snjeguljica.